ne stiže prerano, ali nikad ne kasni. Ispravan stav srca koje vjeruje je radosno raspoloženje. Negativan stav srca zatvara vrata za nanaravno. Molitva zahvaljivanja najjača je molitva vjere. Molitva praštanja najjača je molitva ozdravljenja. Sve je moguće onomu koji vjeruje. Boži blagoslov svima. Evo Božja riječ nas potiče da uvijek dođemo pred Gospodina sa pjesmama hvale, s radosnim klicanjem, s slavljenjem. Pa vas ja sad pozivam da ustanemo svi zajedno na početku ovog današnjeg događaja i da slavimo našeg Gospodina, jer tko je tako velik kao Bog naš, takvog nema. Slavimo ga zajedno. Može malo ruke. Uskrsli Bog, susretni se danas sa živim Isusom koji je pobjedio smrt,
koji je pobjedio grob, koji je uskrsnuo, koji ima snagu da te spasi. Što nas ispunjaš. Podigni nas sada u duhu da te možemo slaviti, da ti se možemo pokloniti, da te možemo obožavati, da možemo pjevati sa svim anđelima i svetima. Sveti, sveti, sveti Bog, onaj koji bijaše, koji jest i koji dolazi, ti si sveti. Sva prošla pokoljenja
si vjerni poslije nas, pjesmu svih vremena pjevaju. Tvoje ime je silno, tvoje ime je moćno, ime Isus sve nadvisuje. Sva prijestolja vlasti, sve sile vladare, ime nam oči danas, otvori oči našeg srca da te u duhu možemo vidjeti, zagledati se u tebe, vidjeti te onako kakav jesi, predivan Bog, daj da možemo čuti tvoj glas danas, da možemo čuti ono što nama govoriš. Otvori nam srca, progovori nam, proslavi se. Amen. Amen. Aleluja.
Amen. Aleluja. Recimo zajedno, Isus je kralj. Isus je Bog. Isus je predivni spasitelj. On je ovdje s nama. I za nas. Aleluja. Sva slava našem kralju. Ja ću sad reći jedan zaziv, a vi ćete reći kličimo i radujmo se njemu. Ovo je dan što ga učini Gospodin. Ovo je dan Božje pobjede. Ovo je dan blagoslivljanja. Ovo je dan Božje milosti. Ovo je dan Božje ljubavi. I recimo zajedno, Isus u koga mi vjerujemo je živ. Isus u koga mi vjerujemo, a još jedan s većom odlučnošću, Isus u koga mi vjerujemo je živ. Jedan pjesak za živoga Gospodina. Aleluja. Slava ti Isuse. Slava kralju kraljeva, gospodaru gospodara. Radi njega smo danas ovdje, da je mrtav ne bi nas ovdje bilo danas, ali Isus u koga mi vjerujemo je živ. I zato što je živ i danas može činiti stvari o kojima čitamo da je činio kada je hodao zemljom. I danas oslobađa zarobljene i danas liječi bolesne. I danas može spašavati izgubljene. I danas se razara djela đavolska. Vidite, kada čitamo u Djelima apostolskim, u 10. poglavlju, Petar nam kaže nešto jako važno za Isusa. Kaže da je Isus prošao zemljom čineći dobro i da je ozdravljao sve koje je đavao tlačio kroz bolest. Dakle, đavao je tlačio ljude kroz bolest. Đavao je ostavljao na ljude bolest, a Isus je oslobađao ljude od bolesti. Zašto je to Isus činio? Čime su ljudi zaslužili ili platili svoje ozdravljenje? Čime? Ničim. To je bio čisti Božji dar. Dar njegove milosti. Zašto to Isus čini? Zašto je liječio i oslobađao zarobljene, liječio bolesne? Znate zašto? Samo je jedan odgovor. Znate koji je odgovor? Zašto je to Isus učinio? Zašto je Isus dao svoj život za nas? Zašto? Samo je jedan odgovor. I to je Božja ljubav. Zato što nas je ljubio. Ljubav se ispruža prema onima koje ljubi. Želim pomoći. I zato Isus prošao zemljom čineći dobro i ozdravljao te ljude, jer nije mogao gledati kako ljude trpe i pate bez da on zahvati u naše živote da nam pomogne. No, najvažnija ili glavna poruka Evanđelja je da nas Bog ljubi. Zašto nas Bog ljubi? Pa zato što te je stvorio. Znate da ste vi djeca Božje ljubavi. Neki od vas morate doći danas i morali ste doći ovamo da čujete upravo tu riječ. Bog te ljubi. On te je stvorio iz ljubavi. Ti si remek djelo njegove ljubavi. On je htio da ti postojiš. Toliko si mu važan, vrijedan i dragocjen. Ljubite, dijete moje. I ne samo da te ljubi. Ljubite ne zato što si ti to zaslužio, nego zbog onoga što je on učinio za tebe. Stvorio te. Stvorio te kao remek djelo svoga stvaranja. A onda kada smo otišli od njega, izgubili se u grijehu, bili na putu za propast, toliko te je ljubio i toliko te ljubi da je poslao na ovaj svijet svoga sina, da Isus na križu umre za tebe. Da plati kaznu za naše grijehe, jer toliko te ljubi da Bog nije htio vječnost bez tebe. Toliko si mu vrijedan i toliko si mu dragocjen. Stavi ruku na srce i reci: Bog me ljubi. Vječnom ljubavlju. Bog nije htio vječnost bez mene. Ja sam Bogu vrijedan i dragocjen. Znate da će vas đavo pokušati lagat. I on će vam govoriti i šaptati kako ste bezvredni. Kako ništa ne vrijedite. Kako niste dostojni Božje milosti. Kako ste jako strašno sagriješili.
i da ste zaslužili najtežu kaznu. Da, jesmo bez Isusa, ali Isus je platio za nas svu kaznu da bi nama bilo oprošteno. Toliko nas ljubi, toliko te ljubi da je dao svoj život za tebe. I čuj što ti Bog danas govori i poručuje. Bog ti danas poručuje i govori ti: dragocjen si u mojim očima, vrijedan si mi i ja te ljubim. Još jedan put Bog ti ponavlja: dragocjen si u mojim očima, vrijedan si mi i ja te ljubim. Sjeti se puno puta upravo te istine, nikad to nemoj zaboraviti. Ti si Bogu vrijedan i Bog te ljubi. Zato što te ljubi, što je živ. On je danas tu s nama i za nas. Zašto? Šta Isus čini? On je prošao zemljom čineći dobro i danas želi činiti dobro. Šta je radio još? Kaže da je ozdravljao sve koje je đavo tlačio kroz bolest. I danas nas želi dotaknuti, želi se ispružiti prema tebi. I želi te liječiti, želi ti doći u pomoć tamo gdje ti je njegova pomoć potrebna. Zato je važno i molit ćemo da otvorimo svoje srce za njegovu ljubav i milost. No, zato ćemo danas moliti i govoriti o tome kako možemo primiti Isusovo zdravlje. Kako možemo primiti Isusov blagoslov. Kako možemo primiti Isusov odgovor na sve svoje probleme i potrebe. Znate, prva stvar što je važno za primiti Božji odgovor na svoje molitve je vjera. Kad god su ljudi dolazili Isusu, Isus je samo jednu stvar tražio od ljudi. Ne da budemo bezgrešni, da budemo savršeni, nego je samo tražio da mu vjerujemo. Vjera je prva stvar da bi nešto ili bilo što od Boga mogli dobiti. No, ali morate razumjeti jednu stvar. Lakše je od Boga dobiti ozdravljenje nego ga zadržati. Lakše je od Boga dobiti svoje čudo ili primiti blagoslov ili primiti odgovor na svoju molitvu nego ga zadržati. Jer da bi primio Božji odgovor, potrebna je vjera možda onoga koji za tebe moli, ili je potrebna vjera, dakle, tvoja za koga se moli, ili zajednička vjera, to je puno bolje, ili je potrebna vjera zajednice i onda se kroz zajednicu oslobađa pomazanje. I kada smo mi ovdje u takvom broju, tu se vjera zbraja i ovdje je puno lakše zadobiti. Kroz vjeru zajednice puno lakše je primiti odgovor Boži na svoje potrebe. Zato vas potičemo, otvorimo svoje srce, Bog ima predivan dar za tebe. Budi srce koje je otvoreno. Međutim, da bi zadržali te blagoslovi i svoje čudo, moramo naučiti hodati u vjeri. Moramo naučiti hodati. Vidite, to mi je slično kada mi ljudi dolaze sa problemima, poteškoćama. Mnogi od njih očekuju samo da se pomolim i svi problemi će biti gotovi. Međutim, to nije baš tako. To mi je slično kao kad čovjek dođe k liječniku i liječnik radi anamnezu. Tako, znači, ne bavi se samo tvojim simptomima. Jer ako liječi samo tvoje simptome, a promakne mu uzrok iz žarište bolesti, neće ništa veliko napraviti. Tako i kad ljudi dolaze, prva stvar da bi mogli primiti Isusovo zdravlje i da bi ga mogli zadržati, da bi mogli primiti Božji čudo i odgovor i da bi ga mogli zadržati, je da se uhvatite u koštac sa svojim problemima. Da vidimo ne samo koji su simptomi, nego da vidimo a gdje su korijeni moji problemi, zašto mi se događa to što mi se događa, i mora nastupiti obraćenje. Često puta znam reći, vidite ljudi, to vam je slično sa posudom, možemo usporediti sa posudom koja curi, znači koja je puna rupa. I vi možete u tu posudu nalijevati najfinije vino, ali ako je ona puna rupa, znači taj sadržaj, to vino će brzo iscuriti van. Tako smo mi često puta slični poput te posude koja je puna rupa i mi ti curimo na sve strane. Reći susjedu: čuj, ja ti curim na sve strane. Ja ti curim na sve strane. Što je potrebno da bi zadržali tu milost? Netko može u tvoje srce ulijevati najfiniju milost, moliti se za tebe, doći veliko Božje čudo. Ali ako ne zatvorimo te rupe, vrlo brzo ćemo sve to izgubiti, bit ćemo razočarani. Zato moramo vidjeti gdje curimo. Gdje su korijeni naših problema? Da to zatvorimo kako bi kada primimo mogli to zadržati. Jedan put su me doveli u mojoj župi jednoj ženi koja nije išla baš u crkvu, Suzani, i bila je u vrlo teškom stanju. Poslali su je iz bolnice da umre.
nije joj bilo lijeka. Dakle, imala je rak ženskih organa, operirali su, sve su izvadili, međutim, bilo je prekasno, to se proširilo, metastaziralo na čitavo tijelo i poslali su je doma da umre i nisu joj dali više od mjesec dana života. Kad sam došao k njoj i kad sam je ugledao, čujte, ta žena nije mogla 5 minuta na miru stajati, nije mogla ležati, nije mogla hodati, nije mogla sjediti. Tolika bol, nikakav morfi nije mogao spriječiti te boli. Bilo je prestrašno. Ja sam ju molio, molio sam gospodina samo za jednu stvar. Došao sam da ju ispovjedim nakon puno godina, da se ispovjedi, da ju dam bolesničko pomaz i da molim za njezino zdravlje. Moram biti iskren, nisam baš očekivao nešto veliko. A smo rekli, gospodine, barem da njezina duša bude spašena za nebo. No, i tada smo radili tu duhovnu anamnezu. I da smo prošli Suzana da vidimo što se sve događalo, gdje su vrata za zlo bila otvoreno, zašto se događa to što se događa. I bilo je tu svašta, bilo je psovki, bilo je proklinjanja, bilo je vračarstva, bilo je gatanja, bilo je bluda, bilo je nemorala, bilo je abortusa i svega puno. I naravno da su vrata za zlo bila otvorena i da je zlo dolazilo, đavo je dolazio, krao, blagoslov razorio i njezin život, zdravlje, njezin brak, obitelj, mužu je ostavio, 2 godine su bili rastavljeni. Imala je kćer, 2. razred srednje i sina koji je bio 3. razred prvopričesnik. I samo je čekala svoju smrt, da ju Bog uzme što prije. Kada smo prošli tu anamnezu i kada je shvatila uzroke svojih problema, rekla je veličasni, da sam samo ovo znala, 80% stvari se meni i mome mužu ne bi dogodile. Nismo znali, pa mi smo sami sebi skrivili sve to zlo i otvorili vrata zlu. Znate kako kaže Božja riječ u Hošeji? Moj narod gine zato što nema znanja. Gine narod koji ne bi trebao ginuti. Tada kada smo prošli te uzroke, kada se ona odrekla, predala to gospodinu, mi smo molili da se to slomi i molili smo zahvati Isusa, da on uđe u njezino srce, jer Isus je uskrsnuće i život. Rekli smo, Isus je prošao zemljom čineći dobro, on je ozdravljao sve koje je đavo tlačio kroz bolest. Isuse, ti si Bog čudesa, šta je tebi učiniti? Spasiti, ne samo spasiti njezinu dušu, nego i njezino tijelo, jer djeca ju trebaju. Kad je ona to pogledala, mi smo molili za njezino zdravlje. Ona je dala taj DVD oslobođenja od prokletstva i kako ući u blagoslov svome mužu. Njezin muž dolazi na ispovjed. Gospodin spaja ponovno taj par, a muž dolazi da joj bude na pomoć u njezinim najtežim trenucima. Kroz, dakle, 2 mjeseca mi molimo za tu ženu. I ona nije umrla ni za mjesec dana, ni za 2 mjeseca, ni za 3. Za 4 mjeseca je došla k liječniku sa ome na pregled. Kada je otvorila vrata, liječnik kaže, šta si ti još živa? Otiša na pregled i kaže, to je kao rukom odnešene. Bog je izliječio ne samo njezinu dušu, ne samo njezino tijelo, ne samo njezin brak, nego čitav njezin život, dakle i njihov obitelj. Recimo, naš Bog je silan Bog. Aleluja. Dakle, govorim što trebamo učiniti da bi primili i zadržali Božji blagoslov. Druga stvar koja je važno umoliti da bi primili i zadržali je da vidimo ono za što molimo, dakle, blagoslov koji želimo izmoliti, da vidimo rješenje u svojoj molitvi, u svojoj mašti, da vidimo rješenje svoje situacije, rješenje svoga problema. Da vidimo rješenje. Znate, kada je Bog pozvao Abrahama, onda je rekao, popni se na brdo i kaže, pogledaj na sjever, na jug, na istok i zapad. I onda mu kaže, sve što možeš vidjeti, Abrahame, to ti dajem. Tako Bog danas kaže tebi. Sve ono što možeš vidjeti, to ću ti dati. Ako možeš vidjeti obraćenje svoga muža, to ću ti dati. Ako možeš vidjeti oslobođenje i obraćenje svoje obitelji, zato je jako važno da molimo. Kada molimo, stavili smo kroz molitvu svoje probleme u Božje ruke. Tada vjeruj da je Bog čuo i da djeluje kroz tvoju molitvu. Otvori svoje srce. U mašti gledaj kako rješenje dolazi. I kada gledaš, 4. stvar, počinji zahvaljivati za te stvari. Što više zahvaljuješ, to će Bog više raditi u tvoju korist. To će se rješenje Božje prije očitovati. Znate da je zahvaljivanje najjača molitva vjere.
zahvaljujemo ne samo kada ide sve glatko, nego kada je teško, onda valja zahvaljivati jer vjerujemo, Bože, ti si veći od tih problema, ti ćeš to okrenuti na dobro. Naravno da dolaze kušnje i naravno kada počnemo moliti, često puta nam se dogodi, često puta, da se stvari odjedanput pogoršaju. Ne misliš, pa kak sad? Sada kad molim, umjesto da je bolje, sada je još gore. Što treba raditi? Držati fokus na Isusu i govoriti: Isuse, ti si Alfa i Omega, ti imaš zadnju riječ. Vjerujem da će biti dobro. Vjerujem da ćeš ti sve to okrenuti na dobro. Ima za ohrabrenje jedan prekrasni primjer za ohrabrenje, da vas ohrabrim. Dakle, postoji jedna izreka koju nemojte nikada zaboraviti. I ta izreka kaže: Isus nikad ne kasni. Ajmo reći to zajedno. Isus nikad ne kasni. Dakle, on nikada ne kasni. On ne dolazi prerano, ali nikada ne kasni. Imate u Markovom evanđelju primjer slučaja sa Jajerom. Znači, došao je moliti Isusa jer mu je kćer bila na umoru. I Jajer dođe k Isusu i kaže: Isuse, dođi brzo, kćerkica mi je na umoru. Dođi, stavi ruku na nju da ozdravi i da živi. Isus je krenuo. Na putu prema Jajerovoj kući, dok se mnoštvo tiskalo oko Isusa, jedna žena koja je 12 godina krvarila, kaže da je potrošila sve svoje imanje na puste liječnike, ništa joj nije bilo dobro. I ono, Bog joj je podario vjeru. I ona u svome srcu osjeti: ako se samo dotaknem Isusa, ako se samo dotaknem Isusovih haljina, ja ću ozdraviti. Ona se progura do Isusa. Znate kako se zna. Neki se znaju baš laktariti, neki i ne znaju, ali neki itekako se znaju. I ona se dolaktari i dogura do Isusa. Ispruži ruku i kada je ispružila ruku, poteče Božja sila i ona ozdravi. Ozdravi od svoga zla. Kad je Isus se okrenuo oko sebe, pita kome se to dotakao, kažu učenici Isuse: kad pitaš kome se dotakao? Pa narod te gnjete, a ti pitaš kome se to dotakao. Kaže: ne, netko me se dotaknuo na poseban način. Netko me se dotaknuo vjerom. I na pogleda na ženu, nije mogla sakriti, kaže: ženo. Žena se bojala da će Isus osuditi. Ma gdje će osuditi? Isus je bio sretan što ga se netko dotaknuo vjerom. Kaže: ženo, vjera te tvoja spasila. Budi slobodna i zdrava od svoga zla. Isus je oslobodio. Isus ju je izliječio. No, tako, koliko puta sam molio: Isuse, daj mi takvu vjeru. Daj mi vjeru te žene. Svaki puta kad služim misu, svaki puta kada držim hostiju, kada se pričešćujem, daj da te vjerom te žene mogu dotaknuti i da ja budem slobodan, oslobođen i ozdravljen. Neka vam podari takvu vjeru. Svaki put kad budete išli na pričest, kad budete u molitvi, kad ga dotaknete Božjom riječu, dotaknite ga vjerom te žene i ozdravit ćete. Znači, ona je bila ozdravljena, Jajer je bio ohrabren, ohrabren je mislio: to je to. On je Bog čudesa, moja kćerkica će biti ozdravljena. Međutim, u međuvremenu dođu glasnici, kaže: nemoj više mučiti učitelja, kćerkica ti je umrla. Kćerkica ti je gotova, ona ti je umrla. I šta Isus kaže? Vidite, tak đavo radi. Taman krene dobro i želi nas pokolebati kroz negativne okolnosti. A Isus mu kaže i ohrabruje ga: Jajre, ne boj se, samo vjeruj. Tvoja kćerkica nije umrla, nego spava. On si je vjeru u njegovo srce. Vidite, drugi ljudi su rekli da je Isus samo došao malo ranije, ali je zakasnio. Više se ne može ništa učiniti, sad je gotovo. A Isus kaže: nisam zakasnio, ja nikada ne kasnim. Ja uvijek dolazim u pravo vrijeme da učinim veliko čudo. Mislili ste da je gotovo? Nije gotovo dok ja ne kažem da je gotovo, a Isus kaže: nije gotovo. I on je pozvao, istjerao one ljude koji su plakali i naricali, nisu imali vjere, jer nevjera sprečava Božje djelovanje milosti. Istjerao ih je van, a poveo sa sobom samo svoje tri pratilaca, učenika i djevojčićine roditelje, i onda čini veliko čudo. Okreni se susjedu i recimo: Isus nikada ne kasni. Isus nikada ne kasni. Možda vi mislite za svoju situaciju da je teška. Možda mislite da se više tu ništa ne može učiniti. Da je sve gotovo. Isus kaže tebi danas:
nije gotovo dok ja ne kažem da je gotovo, a ja kažem nije gotovo. Isus je Alfa i Omega. On ima rješenje za tvoj problem. Aleluja. Aleluja. Slava Isusu. Aleluja. Slava ti Isuse. Već sam na drugoj točke, a imam 4 točke. Treća stvar. Da završim. Treća stvar. Da bi mogli primiti ozdravljenje i da bi mogli zadržati ozdravljenje. Treća stvar je pozitivno raspoloženje srca. Znate, koji je ispravan stav srca koje vjeruje? Pozitivan stav. Ako ti dođeš Bogu i moliš ga za rješenje svoga problema, moliš ga recimo za ozdravljenje, i ako vjerom primiš taj odgovor, kako je ona raspoloženje u tome srcu? Radosno ili žalosno? Znate, kad neki ljudi mole, i onda kada mole, i onda poslije molitve budu žalosni, pa tužni. Jao meni, pa ništa ne valja, ne znam, ništa se neće promijeniti. I onda idu drugima i onda govore negativizam. Moj muž se nikad neće obratiti. Ova situacija se nikada neće promijeniti. Ovaj čovjek nikada neće ozdraviti. Meni nikada neće biti bolje. Jel to vjera ili ne vjera? I naravno, vidite, to nije stav srca koje vjeruje. Gospodin nas potiče, želiš li primiti Isusovu vjerom, Isusovu milost, oslobođenje, ozdravljenje, moraš imati ispravan stav. Ako si nešto stavio u Božje ruke i vjerom primio njegov odgovor, onda u mašti gledaš kako odgovor dolazi. Kako je raspoloženje srca? Radosno raspoloženje. Tako da kad budete žalosni, kad budete negativni, pokajte se za svoju nevjeru. Jer neki ljudi mole, a onda su negativni. Pričaju nevjeru u svoj život. Neki ljudi mole, a onda su žalosni. I onda Božja vjera kroz takav stav srca ne može raditi. Nego kada moliš, onda vjerom primi. Kada si vjerom primio, obraduj se, zahvaljuj i budi radostan. To je pravi stav srca koje vjeruje i čudo će se dogoditi. I zadnja stvar koju moram učiniti, najjača molitva vjere. I s time završavam. Znate koja je najjača molitva ozdravljenja? Najjača molitva ozdravljenja. I Gospodin nas to potiče da molimo svaki dan. Svaki dan to molimo Oče našu. Znate koja je najjača? To je molitva praštanja. Molitva praštanja. Mi ne opraštamo drugim ljudima zato što su zavrijedili, nego opraštaš radi sebe da bi tebe Gospodin mogao osloboditi od tuđeg zla, od zla koje ti je netko napravio i načinio. Ako ne oprostite, njihovo zlo će biti zadržano i đavo će kroz to nepraštanje razarati tvoj život. Bićeš predan duhovima mučiteljima. Ali ako oprostiš, onda će Gospodin doći kroz praštanje da te oslobodi od tuđeg zla, da ti izliječi dušu i srce i da bude i da slomi svako zlo koje je protiv tebe, koje đavo radi protiv tebe preko druge osobe. Jedna učiteljica je došla svećeniku, imala je paraliziranu stranu lica, no i kada su radili anamnezu, vidjeli su da ona nije mogla oprostiti svoje svekrvi. I onda ju je svećenik vodio u praštanje, ali ne mogu, tolika zla mi je učinila. Kaže, Gospođo, ne opraštaš radi nje. Ona nije to zavrijedila, nego radi sebe da ti Isus može pomoći, da te može izliječiti. I ona se ohrabrila, slijedila je molitvu praštanja. Kroz 5 minuta je opraštala svoje svekrvi. U tih 5 minuta, znate što se dogodilo? Njezino lice se otkočilo i ona je potpuno ozdravila. Kad je svećenik vidio snagu praštanja, pao je na koljena i počeo prositi svima koji su ga povrijedili. Aleluja! Aleluja! Hvala ti, Gospodine, što si ovdje. Gospodine, više nećemo robovati nikakvom grijehu, ni zlu, ni strahu. Gospodine, okružuj me tvoje ruke. Okružuj me očeve ruke. Ispuni me pjesmom slobode. Gospodine, od moga začeća ti si me odabrao. Ti si ljubav moja. Ti si spasenje moje. Krvlju tvojom sam rođen za nebo u obitelj kraljevsku. Želimo ti se ovom pjesmom predati. I molimo te, dođi i zahvati u naše živote. I snagom svoje ljubavi i milosti obnovi nas i spasi. Tebi Otac darova ime Isus.
velika je. Isti je Sveti Duh u tebi i u nama, ne zbog nas i naše molitve, već zbog tvoje svete krvi, jer si dao sve, nek slijepi gledaju i njemi govore u tvoje sveto ime. Ne zbog nas i naše molitve, već zbog tvoje svete krvi, jer si dao sve, nek slijepi gledaju i njemi govore. Isus, sveto ime. Isus, sveto ime. Isus, sveto ime. Isus, sveto ime. Tvoje sveto ime, Gospodin, u sveto slavno i moćno ime Isus, velikoga kralja kraljeva, gospodara neba i zemlje, Gospodine, mi ispovjedamo da je Tvoje ime iznad svakog drugog imena, da je ime Isus jedino ime od Boga dano ljudima po kojem se mi možemo spasiti. Gospodine, dođi i spasi nas snagom svoga svetoga imena. Evo, moli ga sada u Isusovo ime, moli ga da te liječi. Zavapi, Gospodine, dođi, spasi me tamo gdje trebaš njegov spas. Zavapi, Gospodine, snagom svoga svetoga imena. Gospodine, to u tvojem imenu je spas, u tvom imenu je sloboda, u imenu Isus je izlječenje, u imenu Isus je ozdravljenje, u imenu Isus je zaštita, u imenu Isus je obnova života,
U imenu Isus je sve što mi trebamo da budemo potpuni, oslobođeni, cjeloviti, blagoslovljeni ljudi. Blagoslovljeno Tvoje ime, neka je sada na ovome mjestu. Blagoslovljeno ime Isus, Gospodine, u svim okolnostima života ovih dragih ljudi. Blagoslovljeno Tvoje ime, neka je u njihovim problemima, slabostima, u njihovim, Gospodine, životnim poteškoćama. Blagoslovljeno ime Isus, neka je u njihovim brakovima i obiteljima. Isuse, Ti si veći od svakoga zla. Isuse, Ti dolaziš da nas spasiš. Gospodine, Ti kažeš, jesi Ti alfa i omega. Zlo i đavo nemaju zadnju riječ. Bolesti nemaju zadnju riječ. Nevolje, problemi nemaju zadnju riječ. Zadnju riječ, Isuse, imaš Ti. Koji si uskrsnuće i život. Zadnju riječ imaš Ti, Isuse, koji si alfa i omega. Zadnju riječ imaš Ti, Isuse, koji si naše zdravlje i naše spasenje. Slava Ti, hvala i čast. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslivajmo ime Isusovo sada u našim srcima. Blagoslivajmo ime Isusovo u našim životnim situacijama. Blagoslivajte ime Isusovo u svojim obiteljima. Blagoslivajte ime Isusovo u svojim slabostima, bolima, bolestima, porazima. Blagoslivajte ime Isusovo. Neka kroz to ime dođe Isusov spas. Neka kroz ime Isus dođe njegova pomoć. Neka kroz ime Isusovo dođe njegova sloboda. Gospodine, dođi i spasi svoj narod. Blagoslovi ga, ohrabri ga, iscijeli ga, Isuse. Ti si živi Bog, spasitelj. Gospodine, Ti si prošao zemljom čineći dobro i Ti si ozdravljao sve koje je đavo tlačio kroz bolest. Dođi, Gospodine, i očituj moć svoje sile spasenja. Položi sada ruku svoju na bolesno mjesto. U Isusovo ime položi ruku na bolesno mjesto i zavapimo u Isusovo ime: Gospodine, oslobodi me. Isuse, izliječi me. Ako moliš za brak i za obitelj, položi ruku, svoju ruku na svoje srce i zavapi: Isuse, dođi. Ti koji si spasitelj svijeta, Ti koji si zgazio silu i moć Satone, koji si umrio i uskrsnuo za naše spasenje, zavapimo: Isuse, dođi, spasi moj brak. Isuse, spasi moju djecu, Gospodine, koja su odlutala i zarobljena grijehom ili raznim vrstima ovisnosti i poroka. Dođi, Isuse, slomi svaki jaram Satone, slomi svaki jaram zla, slomi sve lance zloga, svaki duh bolesti, slabosti, boli, sve demone proklestva i neuspjeha. Isuse, slomi i oslobodi svoj narod. Zamoli ga: dođi, Isuse, spasi me. Tebi predajem svoje srce, imam samo jedan život. Isuse, molim Te i pozivam Te sada u svoje srce. Dođi u svoje vječne ljubavi, u snazi i sili svoje moći i veličine. Zamoli ga: Isuse, uđi u moje srce, Ti uskrsli, Gospodin. Uništi sve moje grijehe. Oslobodi me od grijeha. Operi me, Gospodine, bit ću bijeli nego snijeg. I obuci me u svoju ljubav i pravednost. Isuse, ispuni me svojim spasenjem. Tebi predajem svoj život. Dođi, zakralji se nad mojim životom. Dođi, Isuse, zakralji se nad mojim životom. Zakralji se nad mojim obitelji i sve dovedi u red. Dođi i spasi nas. I reci: Gospodine, slomi svaki duh slabosti, svaki duh boli, bolesti, Gospodine, i daj nam svoje zdravlje, jer Tvojim ranama mi smo izliječeni. Samo s Tobom možemo ući u slobodu i živjeti kraljevskim životom, živjeti kao Božja ljubljena kraljevska djeca. Slavimo i hvalimo Te, Isuse. Dođi, Gospodine, otjeraj sve strahove, slomi sve neuspjehe i pobrini se za svaku našu potrebu, jer Ti si naš pastir i mi ne uskudijevamo ni u jednoj milosti, jer Ti se brineš za sve naše potrebe. Samo reci: dođi i spasi nas. Dođi i oslobodi nas. Dođi i izliječi nas. Budi Bog u našim životima
i prostavi se ovdje na ovome mjestu, u nama i među nama. Tebi dajemo svu slavu, hvalu i čast, koji živiš i vladaš sada i u sve vijeke vijekova. Amen. Amen. Možemo ustati, otpjevat ćemo pjesmu Više strahu ne robuje, zbog svega što je On učinio za nas. Ja dijete Božje sam. Gledaj sebe u njegovom zagrljaju i kako ti dolazi Božja svemoguća pomoć. Srca dotičeš zvukom glasa svog, pjesmom me okružuješ, pjesmom pobjede protiv dušmana, dok strah ne nese me. Više strahu ne robuje, ja dijete Božje sam. Više strahu ne robuje, začećamo ti me odabra, ljubav moje ime zna, krvlju tvojom sam rođen ponovno u obitelj kraljevsku. Više strahu ja dijete Božje sam.
dijete Božje sam. Više strahu ne robujem, ja dijete Božje sam. Blagoslovi svoga susjeda, ako možeš, zagrli ga i reci mu: ja sam Božje ljubljeno dijete. Bog te blagoslovio. Učenici na putu prema Emausu znali su sve o Isusu. Njihov je problem u tome što su o njemu govorili kao da je mrtav. Isus je živ, želim vam govoriti o njemu. Nije li gorilo srce u nama dok nam je putem govorio? U radost veliku.
možemo na početku ove večeri u svojim srcima staviti Isusa u centar. Isuse, mi vjerujemo i znamo da si ti prisutan, je dvoje troje u tvoje ime. E u ovom trenutku možete za cijelu ovu večer prikazati Gospodinu ono s čim ste došli ovdje večeras. Isuse, ja te molim da ti budeš u središtu ove večeri. Ti koji poznaš ljudska srca, ti znaš čime smo došli ovdje. Molimo te da se objaviš kao živ, kao moćan i silan. Amen. Jer On to želi. Kad bih ti rekla da je kraj tvojim brigama, kad bih ti rekla da su tvoji grijesi otkupljeni, kad bih ti rekla da postoji nada,
da tebe ove tvoje okolnosti ne ograničavaju, da je došao nada, da je došao kralj, da je došao Bog. Bi li mi vjerovao? Isuse, ti si došao. Ti si došao prije više od 2000 godina u ovako raspadljivom tijelu. Došao si već tada u naše brige, u naše probleme, u kvarove, u bolesti. I sve si to, Isuse, otkupio. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Kralju naš. Hvala ti, jer ti si tako moćan. Tvoja ljubav je tako nevjerojatna da i danas ljubi, ljubi do kraja. I danas ljubi svakoga. I danas ljubi baš svakoga. Baš svakoga ovdje. Isuse, hvala ti što ti vidiš što tražimo. Tražimo tebe. Isuse, ti znaš da su mnogi toliko slušali o tebi. Toliko čuda čuli. A toliko srca danas želi čudo za sebe. Hvala ti što ti to ne odbijaš, Isuse. Koje čudo danas želiš? Zamisli da te tvoj kralj, kralj svih kraljeva pita što želiš danas da ti učinim. Je li to depresija? Je li to rak? Što? Isuse, hvala ti što tebi ni jedna nakana, ni jedna potreba nije manje vrijedna, što si ti i dalje Emanuel, s nama Bog. Isuse, hvala ti što ljubiš svako srce ovdje. Hvala ti što si se razdao do kraja za svakoga od nas. Hvala ti, Isuse. Zahvali danas, jer iako ga do sad nisi gledao kao kralja, on to jest. Ako želiš da ti se objavi kao kralj, traži ga danas. Ako želiš da ti se objavi kao Bog, traži ga danas to. I zato mu tako pjevaj, pjevaš njemu, njegovom imenu. Isuse, hvala ti. Hvala ti što si nam ostavio svoje ime, ime nad svakim imenom. Ime ispred kojeg će se svatko pokloniti, svatko, svako biće. Hvala ti, hvala ti jer imamo tebe, našeg nevjerojatnog kralja koji je ostavio svoje ime, u čije ime možemo kucati, tražiti i nalaziti. Kucaj sada, traži, traži u to njegovo ime na koje su toliki ozdravljali. Traži. Nemoj tražiti spektakl. Nemoj tražiti reflektore. Traži njega. Njegovu ljubav, jer je moguće da je primiš. Moguće je da te preobrazi. Moguće je da donese svjetlo u tvoju obitelj. U obraćenje u ovaj narod. Moguće je. Moguće je, Isuse, hvala ti što je tebi sve moguće. Hvala ti, Isuse. Tebi, Otac, darovan ime iznad svakog imena je ostavan. Poslušan do kraja,
do kraja. Tko u tebe vjeruje, taj će činit djela velika je. Isti je Sveti Duh u tebi i u nama, ne zbog nas i naše molitve, već zbog tvoje svete krvi, jer si dao sve, nek slijepi gledaju i njemi govore u tvoje sveto ime. Ne zbog nas i naše molitve, već zbog tvoje svete krvi, jer si dao sve, nek slijepi gledaju i njemi govore u tvoje sveto ime. Isus, sveto ime. Isus, sveto ime. Isus, sveto ime. Isus, sveto ime. Pjeva Isus sveto ime. Isus sveto ime. Isus sveto ime. Isus sveto ime. Isus sveto ime.
Gospode, nama si zljeva. Nek se slava Gospodnja na nas izljeva. Nek se slava Gospodnja na nas izljeva. Lapimo zajedno. Nek se slava Gospodnja na nas izljeva. Nek se slava Gospodnja na nas izljeva. Gospodine Isuse Kriste, Ti si dostojan primiti svaku slavu, hvalu, čast i blagoslov. Ti si Alfa i Omega, početak i kraj. Ti si jaganjac Boži koji oduzima grijehe svijeta. Smiluj nam se. Ti si jedini Bog, jedini spasitelj, jedini otkupitelj. Neka se Tvoja slava, Gospodine, izlije u ovoj dvorani. Otvori nebo, Gospodine, iznad ove dvorane, iznad našeg grada Zagreba, iznad naše domovine Hrvatske, i izli svoje pomazanje Duha Svetoga, Gospodine, i obnovi lice zemlje. Gospodine, raširi sva srca da primimo ne samo ono što želimo, nego ono što Ti želiš dati, a Ti si raskošan Bog. Ti daješ ono što ne možemo ni naumiti, ni tražiti. Gospodine, nemoj nam dati ono što želimo, nego ono što trebamo. Gospodine, želimo samo Tebe.
Slava ti, Gospodine Isuse Kriste, slava. Amen. Sada, budući da smo u molitvenom ambijentu, želim ispričati jedan vic. Hvala. Započet ću s jednim vicem. Doduše, ja sam ga preveo sa engleskog jezika, pa se nadam da će uspjet moj vic. I to će biti oskočna daska za ono što želim reći. Naime, bio jedan Amerikanac, jedan katolik iz savezne države Pennsylvania, to ti je ko naša Lika, Gorski Kotar, šume, i tamo su medvjedi. I svake godine bude lov na medvjede. I tako taj katolik je odlučio se učlaniti u lovačko društvo i prvi puta ide u lov na medvjede. Ne znam jeste ikad bili u lovu, najvjerojatnije niste, ali ne tražiš ti medvjeda, nego čekaš negdje na istom mjestu i ako naiđe, naiđe. I tako on se uputio sa svojim društvom, iznajmili su jednu vikendicu i prvi dan, rano ujutru, uputili su se, zauzeli svoje pozicije i čekaju, i čekaju, i čekaju, i ništa. I prvi dan, razočarani, vraćaju se natrag do vikendice i taj dotični katolik malo je se zaustavio, odnosno zastao je iz grupe, uživo je u prirodi i grupa je išla ispred njega, on onako uživa šume, tam dolje je jedan potočić, šum vjetra, ptičice, i hoda kroz šumu, sad je sam, sunce zalazi i ide iza neke okuke i eto prednji medvjed. I on nategne pušku da bi pucao, medvjed raširio ruke i jadan on spotakao od kamenu, pade i puška niz doline, u potočiću on leži pred medvjedom. I on kaže, medvjede, molim te, nemoj me pojest. I medvjed onako reži malo, gleda ga i približava se. I on moli, molim te, nemoj. I približava se i prevrće ga sa svojim šapama. Navodno, medvjed prije nego što te pojede, igra se s tobom. I on kaže, molim te, nemoj me pojest, ja sam katolik. Ja sam otac dvoje djece, moja žena me treba, moja djeca me trebaju. Ne smiješ ovo napraviti, ti si stvorenje Božje, ja sam stvorenje Božje, ovo ne može biti Božja volja, molim te, nemoj me pojest. I već ga ogrebo, onako okreće ga. I on se skupio, onako on vidi da je gotovo. I on kaže, molim te, nemoj me pojest, ja sam katolik, ja sam vjernik. I medvjed još žešće ga prevrće, već je krvav od grebotine. I on vidi da je gotovo, se skupio, se žmiri i on zna da ima zadnju šansu. On kaže, molim te, nemoj me pojesti, ja sam katolik i Bog želi da i ti budeš katolik. I u tom trenutku, nevjerovatno, medvjed zastane. Ne samo zastao, nego raširio ruke, kao na karizmatskom susretu. I medvjed vidi on sjaj u licu. Ne samo to, medvjed je kleko. I ovaj gleda, ne može vjerovati. I nevjerovatno, on gleda, medvjed se prekrižio u ime Oca i Sina i Duha. Ovaj veli, ovaj me meni obratio sa medvjed, jedva čekam da kažem župniku, biskupu mome. Ovo je nevjerovatno, ovdje nema presedana. Obratio sam biskupa, odnosno biskupa, Bože, isto. Medvjeda. Prosti. Ako ima prisutnog biskupa, šalim se. Ok, ovo je samo vic. I šta je se dogodilo? Medvjed se prekriži u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Sklopio ruku, blagoslovi, Gospodine, nas i ove darove koje ćemo blagovati po tvojoj dobroti, po Kristu Gospodinu našem. Amen. I pojoga. Ok. Jednom prilikom sam ovaj vic govorio negdje u jednoj župi, jedna baka došla, Don Damir, jer medvjed stvarno se prekrižio. Rekao, ma nije. Ok, vratit ću se ja na ovom vicu. Ovako, ja imam tri poruke. Tri poruke
Dobro, 3+1. I ja ću kroz svjedočanstvo prenijeti 3 poruke vama. A prva poruka, znate, ja sam se obratio sa 16 godina. I prije mog obraćenja, da je mene neko pitao, Damire, jel vjeruješ u Boga? Naravno da vjerujem u Boga. Sam Hrvat, katolik, Hercegovac. Jel ba ima iz Hercegova? Ima. To. Hoću reći, odrastao sam u jednoj obitelj pobožnoj, a međutim, ja sam se osjećao sad kad gledam kao ona dva učenika na putu prema Emausu. Pazite ovo, oni hodaju prema Emausu, Isus im se pridruži, oni ga nisu prepoznali i Isus ih pita šta se to događa. I kažu, jesi ti jedini koji ne zna šta se događa? Stvar je u tome što Isus je jedini koji zna šta se događa, ali ga nisu prepoznali. I oni, zanimljivo, pričaju sve o Isusu, a idu u krivi smjer. Sve znaju. Znaju da je bio velik na djela. Znaju da je čak grob prazan. Ali koji je bio problem? Pričaju o Isusu kao da je mrtav čovjek. Pričaju o Isusu kao da je mrtav. Ja mislim da mnogi ljudi imaju taj problem. Mi smo katehizirani, ali kao da je Isus mrtav. Znamo sve o njemu. I slažemo se da je bio dobar čovjek, ali Isus je puno više od dobar čovjek, on je Bog. I tek u lomljenju kruha su ga prepoznali. I tako i ja. Do 16. godine ja bi pobjedio vjeronaučnu olimpijadu. Sve sam znao. Ali nisam njega upoznao. I to je se meni dogodilo u mojoj 16. godini, 1989. godine. Vidim kako svi brojite sad ovdje. 51, znam, ne vidi se po meni, 51. I išao sam u jednu salezijansku gimnaziju u Kanadi, u Torontu. I salezijanci su bili jako mudri. Oni su nam nudili ispovijed 2 puta godišnje i znali su da ako je slobodna volja neće nitko ići, pa su nas, eto, tako reći, mitili. Drugim riječima, ko ide na ispovijed, dobije 2 slobodna sata. Svi smo išli na ispovijed. I da skratim priču, došao sam na tu ispovijed, izgovorio sam vrlo šturo moje grijehe i bio sam kod jednog čovjeka za kojeg će kasnije biti moj duhovnik. Nisam znao za darove Duha Svetoga, nisam znao za karizme. Ja sam mislio da neki biskup u Vatikanu izmišlja grijehe kako bi nas opteretio. Dakle, jednostavno nisam shvatio kako može netko meni oprostiti grijeh u ispovjedi. Ali sam išao, eto. I taj svećenik prvo je izrekao moje grijehe koje sam ja tajio. Ja sam se pitao kako on to zna. On je imao dar spoznaje, on je čitao moju savjest, on je čitao moje srce. I već sam tu bio u laganom šoku. Kako on zna? Ali sa tolikom ljubavlju. I on meni nabraja moje grijehe. Ja samo potvrđujem, jesam. A znate koje grijehe mi je izrekao? Neću sad se ispovedi pre vama. Ali one grijehe koje sam ja smatrao da nisu grijesi. Jeste ikad rekli, za mene to nije grijeh? Koliko puta sam ja tako govorio? Također, rekao je meni one grijehe za koje bi ja rekao i onako ću ja to opet raditi. Pa zašto bi ja to ispovidio? Dakle, nisam dao Isusu moje grijehe, a on je jaganjac Boži koji oduzima grijehe svijeta. I on je sve to vidio. Zašto je to vidio? Zato što su grijesi još bili na mom srcu. I onda je on mene odriješio, položio ruku nada mnom. I tad, ko je doživio krštenje u Duhu Svetom, znam što, o čemu pričam. Dakle, ljubav, struja, vatra, toplina, milina, ljubav. Ja nisam htio da to prestane. Dakle, šta je se dogodilo? Po toj molitvi oživljeni su darovi koji sam već primio. I ljudi, ja sam izišao drugi čovjek. Imao sam 16 godina.
Ali još nešto je se dogodilo. On je mene podsjetio po daru spoznaju jedno obećanje koje sam dao na jučerašnjem danu, 24.5.1981. godine, kad sam se pričestio. Imao sam 8 godina. I znate, kao dijete, ja sam vjerovao u Boga. Djeca su čista. Ja sam došao doma, imali smo ogroman ručak, puno rodbine. Ja ne znam, ja sam dobio neki poticaj za vrijeme ručka da idem gore u moju sobu. I klekao sam pokraj svog kreveta. Znam, ovo je malo pekmezasto onako, ali tako, to je tak bilo, 8 godina. Ja sam bio tako sretan. Zašto? Jer sam vjerovao da sam primio Isusa koji je prisutan u Euharistiji, tijelo, krv, duša i božanstvo. Ja sam ga primio i kao prvo pričesnik ja sam stvarno vjerovao da je to Isus. Ja sam ovako razmišljao. Majko mila, da sam ja svećenik, ja bi pravio Isusa svaki dan. Ja bi ga svima dijelio. Tako sam ja kao dijete razmišljao. Ja uđem gore u sobi, kleko, uzeo raspelo koje je bilo pokrajinski stol pokraj mog kreveta, kleko, upiro prst u Isusa i kaže: Isus, naravno na engleskom, Jesus, I promise you I'll be a priest. Isuse, obećajem ti da ću biti svećenik. I ošao van igrat. Zato pazite kad dajete Bogu obećanje, on je nezgodan. On pamti. Je. Hvala. Dakle, u 16. godini ja sam se toga podsjetio. Međutim, ja sam se obratio, ali to obraćenje još nije doprlo potpuno do mog srca. Neki datumi se pamte, 26.10.89. Par mjeseci nakon mog obraćenja, ja idem na koncert u gradiću blizu Toronto, Hamilton, gledati jedan band. Sumnjam da itko zna, Jethro Tull, ne znam, lik, rock band koji svira sa flautom, uglavnom nemojte to slušati. I bilo je svega i svačega, neću vam reći detalje. Uglavnom, ja i prijatelji smo svi uhićeni tu noć. Nije bitno zašto. I policajac koji je mene pretraživo, jer u Kanadi da te pretraži morate prvo uhitit. Samo znam da sam bio na haubu jednog auta i pretraživo me. Dobro sam prošao jer eto, samo ću reći da sam bio čist tu večer, ali bilo je sve kod drugih prijatelja. Ja oko vrata sam nosio raspelo, škapular i relikvije svetog Ivana Domboska koji su mi salazijanci dali. A na škapularu piše: tko ovo nosi u času smrći će se spasiti. Kako je to dobro, majko mila? Samo nosiš škapular i spašen si. I nakon toliko milosti, nakon obraćenja, nakon što je ovaj svećenik, ja opet padam u grijeh i ja računam škapular je tu, ja sam spašen. I taj policajac uzme raspe, odnosno relikvije Don Boska i pita: šta je ovo? Ja kažem: to su relikvije svetog Ivana Boska. Zašto? Bilo je noć i sa traga medaljice on je vidio nešto bijelo. To je bilo komadić njegove odjeće, relikvije. On je mislio da je kokain. On mene pita: šta je ovo? Relikvije svetog Ivana Boska. On kaže: jesi ti katolik? Ja kažem: jesam. Ja se mislim, to, ovaj će me sad izvući. Ja sam, mislim se, ja nije ovo Hercegovina, čovječe. Nije ovo Hercegovina. I ja računam, ovo je katolik, to je moj čovjek. Sad ću mu reći, ajde. On uzme raspelo, stavi ispred mog lica i kaže: on će se tebe odreći. Ti si gori od oni koji ne vjeruju zato što veliš ustama da vjeruješ, ali se ponašaš kao poganin. Čovječ, neću ponovit psovke koje mi izrekao. Sram te bilo.
ti si gad, sramota, skidaj taj križ. Čovječe, ljudi moji, ja sam došao doma tu noć i cijelu noć sam molio. Cijelu noć sam molio na koljenima. Ja sam uvjeren da je to bio moj anđel čuvar. I ja bi sad tog policajca tako zagrlio, jer je Bog progovorio. Šta je se meni dogodilo? Ja sam doživio Isusa poput one dva učenika koji su vidjeli da je pretvorio vodu u vino, koji su vidjeli da je oživio Lazara, koji su vidjeli da je vratio vid Bartimeju, koji su vidjeli da je nahranio 5000 ljudi, a idu u krivi smjer. Dakle, vidjeli su sve, ali nisu vjerovali. Ja sam tu noć predao svoj život Isusu Kristu. Ja više ne sjećam šta sam molio. Samo znam da sam bio na koljima i sutra dan ujutru odmah na ispovjed i predao sam. Ali znate što ću reći? Svaki dan se moraš predati Isusu Kristu. Svaki dan. Zašto? Jer je živ. Isus je živ. Kakav je naš prva poruka? Isus je živ. Jesmo usvojili, jesmo. To, Isus je živ. Isus je živ. Bravo. Drugo. Zapravo, jedan A, to je jedan A, ovo je jedan B. On je prisutan u Euhristiji i u ispovjedi. Ja sam se obratio u ispovjedonici. A prvi moj poticaj za obraćenje se dogodilo na dan prve pričest nakon što sam primio tijelo, krv, duša i božanstvo. Dakle, Euharistija i ispovjed. U petom mjesecu ove godine, 23. godine, oprostite, prošle godine, dobijem poziv od jednog studenta stranca. Dobio moj broj od kolege, valjda je došao ovdje na neku razmjenu. Nije znao hrvatski, ateist. Došao je do mene upravo zato što znam engleski kao svećenik, pa je trebao svećenika. Hoda po Zagrebu, imao slobodan sat i sasvim slučajno uđe u Petrovu crkvu. I valjda je zatekao za vrijeme mise. I on vidi da su se svi digli. I stanu u red, i on je stao u red. On pojma nema šta se događa. On ne zna šta mi katolici vjerujemo. On ne zna šta je sveta. On stao u red, jer su svi stali u red. I on malo viri desno, lijevo, neki ruke, neki na usta. I on konta sigurnije, on spružio ruku. Svećenik mu je nešto rekao, nije razumio. Svećenik mu nešto rekao, on je rekao yes, yes. I on primi pričest. Znate šta je taj momak meni rekao? Don Damire, kad sam primio onaj kruh, ja sam znao da to nije kruh. On objašnjava meni kako, kad je primio pričest, ne znajući šta je to, osjetio kako ga nešto prožima. Ode on na faks i pita jednog prijatelja, sad sam bio na misi jednog Hrvata katolika, šta je to bilo, Hrvat katolik, nemam pojma. Konačno je saznao, došao je do mene, Bogu hvala, krstio se, ali želim vam potvrditi da je živ u Euharistiji. Okay? Molim vas, nemojte sebi to iskrčiva. I u ispovjedonici. Kakav je naš Bog? Znamo da je živ, znamo da je prisutan. Kakav je naš Bog? Samo ću vam dati jedan primjer iz mog života. Moja profesorica iz biologije, Maltežanka, katolkinja velika, jednom za vrijeme sata, rekla, brže dečki i cure, odite dolje, neka svatko donese šaku snijega gore. Super, mi zaletimo se dolje, momci, djevojke, šaku snijega, pola toga se rastopilo, svi smo imali mikroskope i ona kaže, stavite brže, brže, par pahuljica ispred mikroskope, gledajte, gledajte, topi se sve i
razigrani 16-godišnjaci, koliko nas je bilo, 30-ak, i kako god je netko stavio pahuljicu snijega ispod mikroskopa, samo muk, ono, znate kako su Amerika, odnosno i Kanađani, malo su, oh my God, this is so beautiful, oh my God. Dakle, ja ne znam jeste ikad vidjeli pahuljicu ispod mikroskopa. Svaka je unikatna. Svaka je drugačija, ni jedna nije ista. I zamislite koliko toga se rastopilo, milijarde pahuljica se rastopilo. Ma tko je uložio toliko ljepote i estetike i umjetnosti i simetrije u jednu pahuljicu koju neće nitko nikad vidjeti, koju će se rastopiti? Takav je naš Bog. Takav je naš Bog. Takav je naš Bog. Takav je Bog. Raskošan u ljepoti, raskošan. Ali to je teško shvatiti, ali u Bibliju u prvu postanka kaže da je čovjek stvoren na sliku i priliku Božju. Ne piše tako za biljke, niti za snijeg, nego za čovjeka. Onda u čemu je problem? Molit ću se vrlo kratko, uskoro, da to shvatimo. Ja sam s tim imao probleme. Sjećam se, upravo u Kanadi se slavi taj 16. rođendan, puno više od 18. takozvani Sweet 16. I to jutro mater, ono, pravi sine, pekmezasta, kako je vrijeme prošlo, ajme meni, šta ćeš doručkovat? Pa joj, kako rasteš i kako si tako nizak ostao? Ja... Onako, moja mater, ona je visoka, ona je visoka, i moj brat je visok, i tako, i drugi brat je visok. Ja sam onak, dobro, ova je rođena u Hercegovini, ovaj začet, ja sam made in Canada, pa možda nešto se dogodilo tu, nema pojma, ne znam, ovaj. Ali, otišao sam ja gore, nije bilo interneta, odem ja gore, uzmem enciklopediju i idem pod naslovom Human Biology i idem vidjeti dokle neko se razvija. Piše tamo do 23. godine. Mislim se ja, super, a ništa od toga. Ali, ja sam sad taman. Ja sam taman. Zato što me Bog tak stvorio. Ja sam taman, ok? Ja sam taman, taman. Dobro, trebao bi malo ovo sklesat. Ok. Vrlo brzo na kraju pa ćemo se pomoliti. Sjetite se sada u glavi kad ste najviše doživjeli ljubav, ljudsku ljubav ovdje. Imate 5 sekundi. Sjetite se. Čuvajte to u srcu. Ja sam to doživio kad sam bio mali. Bavio sam se atletikom. Znam, ne vidi se po meni. I... ja dođem do finala provincije Ontario, a moj čača, moj tata je volio sport i stalno me vodio. I baš tada radi, imao smjenu, a radio u klaonici svinja. I kaže, sine, ne mogu doći, a znam da ćeš pobijediti. Ja kažem, pa dobro, tata, ono, dođi. I rekao, ne mogu. A već sam ja kao momčić naučio skrivati svoje emocije. Ništa, odem ja i ja se rastežem tamo 8 traka, i ja i kolege, svi se znamo sa takmičenja, ja i još 7 crnaca, svi smo tamo. I moj kolega mi kaže, ko je onaj čovjek tamo? Jedini bijelac maše bijelcu. Moj čača došao, nosi onu bijelu kutu, crvene mrlje okolo, jaš. I pita, je. I pita on mene, zašto je tako odjeven? Kažem ja, moj tata je kirurg. Stari je kirurg. I opali puška 100 metara. I ja dobijem 7. mjesto. A samo prva trojica idu do federalne, do kanadske razine. Moj čača izleti i kaže on, lažu. Sine, bio si prvi, ako ne prvi, drugi. Ja kažem, tata, molim te, nemoj me sramo. Nemoj, tata, molim te. A znate šta? Branio me. I cijelo popodne smo proveli zajedno. Tad sam doživio najveću ljudsku ljubav.
ljubav svog oca. A znači što ću vam reći? To je ništa, ništa spram Božju ljubav. Bog je tako ljubio svijet da je poslao svoga sina. Jeste čuli? Tako je ljubio svijet. I za to ćemo se pomoliti. Pomolit ćemo se sada da znate da je Bog živ, da je dobar, da je tebe stvorio na svoju sliku i priliku i također da te ljubi. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, stavljam sve nas pod zaštitom Tvog prečistog srca i predragocijene krvi. Gospodine, učini sad prodor u svako srce i objavi svoju slavu. Objavi, Gospodine, svoju slavu. Da si Ti živ. Otvori oči, Gospodine, svakoj osobi. Da Te gledamo, da znamo da si Tu, Gospodine. Ja te čak molim, Gospodine, da priuštiš nekim ljudima znakove. Podari ljudima osjećaj, toplinu, radost, trnce. Bilo što, Gospodine. Ali Ti, Gospodine, si suveren. Ti možeš učiniti šta hoćeš, kome hoćeš, kako hoćeš, kad hoćeš. Ali ja te molim, Gospodine, objavi nam svoju slavu, svoju ljubav. Predajem Ti Isuse Kriste i molim Te za one koji znaju za Tebe, ali Te još nisu upoznali. Objavi im, Isuse, da si Ti živ. Otvori njihove oči, Isuse, da oni gledaju sebe onako kako ih Ti gledaš. Gospodine, ja Te molim da objaviš svoju ljubav, jer Ti si tako ljubio svijet da si dao sebe kao žrtvu. Gospodine, posebno se molim za one koji možda nisu nikad osjetili i doživjeli ljudsku ljubav. Možda je bila uskraćena od oca, od majke, od muža, od žene, od djece. Gospodine, Ti si sama ljubav. I zato, Gospodine, ja Te molim da ispuniš svako srce svojim mirom, svojim radošću i svojom ljubavlju.
večer. O, kako moje, tvoja ljubave velika, ti si dao sve, dao za mene, samo jednaka, tvoje krvi Isuse, zaraži si me. Čini novo sve. Sveti je onaj koji stvara, drži na životu, oživljava, ozdravlja, iscjeljuje, snaži, šalje rijekama vode žive. I kuda god potok protječe, sve živo što se miče oživi, jer kamo god dođe ova voda, sve ozdravi i oživi. Hvala Isuse Marija. Idemo pripremiti srca, već smo počeli, nastavljamo za sve ono večeras što nam Gospodin želi dati. Yeah.
Duše Sveti, ljubitelju naših života, Duše Sveti, stvoritelju života, ti koji sve držiš, sve stvaraš i ne daš da išta što si stvorio propadne po očevoj volji. Dođi sada na svako svoje dijete ovdje, svakoga svoga sina, svaku svoju kćer i pokaži, Gospodine, da si živ, Duše Sveti. Došli smo tebe susresti živo. Ovo je susret, Duše Sveti, tebe i nas, jedan na jedan i svih nas zajedno s tobom, Duše Sveti. Želimo ti izreći dobrodošlicu, želimo ti reći koliko te čeznemo od onoga trenutka u začeću kad si dotakao našu prvu stanicu. Od onda, Gospodine, Duše Sveti, tražimo tebe, tražimo život, tražimo ljubav, tražimo ispunjenje radosti i mira, smisla svojega života. A toga bez tebe nema, Duše Sveti. Zato tebe, draga sestro i drage brate, pozivam da ga jednostavno pozoveš da sada dođe u tvoj život. Da mu iskažeš dobrodošlicu kao dobar domaćin. Jer sjeti se, tvoj hram je tijelo Duha Svetoga. A naš Bog je jedini Bog koji je tako blizak čovjeku da kad god ga zazove, on dolazi i odgovara. Možda ne znaš kako da otvorim srce Bože. Sve sam probao. Dvije stvari možeš sada odmah napraviti da Duh Sveti dođe odmah i sada na vapaj tvoga srca. Prva stvar je jednostavna. Iskreno ga zazovi, dođi Duše Sveti. Možemo to zajedno napraviti, jer tamo gdje nas ima više, jača je vjera i veća je prisutnost. Ajmo mu zajedno reći, dođi Duše Sveti. Dođi sada i odmah. A druga stvar, kada ti kao domaćin dočekuješ svoga gosta, pa ti neko pozvoni na vrata, nećeš sjediti u dnevnom boravku i čekati da čovjek sam uđe. Doći ćeš na vrata, otvorit ćeš vrata, pružit ćeš ruku, gdje si prijatelju, prijateljice, pa koliko sam čekao da se opet vidimo. Zato napravi tu gestu sada, preuzmi odgovornost za svoj život. Ako sjediš, ustani, ustani kao dobar domaćin i pruži ruku Gospodinu, možeš i oba dvije ruke raširiti, da ga zazovemo zajedno, da se otvore nebesa, da se spusti pomazanje Duha na nas. Budi spreman na iznenađenja večeras, jer naš Bog je Bog iznenađenja. Cijeli život se je i cijelo Sveto pismo puno iznenađenja. Čovjek misli ovo, Bog napravi ono. Čovjek bi jedno, Bog napravi treće i još bolje. A i ne samo to, nego Isus je rekao, rijeke će žive vode poteći iz moje utrobe, iz moga srca. I svatko koji vjeruje u mene, imat će u obilju toga Duha. Naše je samo zagrabiti. Zato recimo zajedno, Gospodine, mi vjerujemo. Gospodine, mi vjerujemo. I zajedno te sada zazivamo, dođi Duše Sveti. Duše Sveti, dođi sa vatrom. Ti dođi sa
Duše sveti, otvori nebesa, spusti oganj ljubavi na naša srca. Gospodine, molimo te za dar slavljenja, da primi dar slavljenja večeras, pogotovo oni koji su prvi puta na ovakvom susretu, da prime dar slavljenja, dar molitve, da prime milost i snagu svjedočenja, da te mogu svjedočiti, da te mogu nositi dalje, da imaju snagu i silu Duha Svetoga da te, Gospodine, nikad ne zataje. Da molimo, Gospodine, dotakni njihova srca, da dožive kraljevstvo nebesko u svome srcu, a to je susret s tobom. To je susret s tobom. Da se raširi kroz čitavo srce, da se prelije na čitavo srce, da osjete tvoju ljubav, tu nježnost. Evo, molimo, Gospodine, da svi primimo to sada. Novi izljev duha, novi izljev duha, pomazanje na svakoga od nas, Gospodine. Da osjetimo tvoju prisutnost, tvoju bliskost, tvoju ljubav, tvoje očinstvo, tvoju zaštitu. Aleluja! Aleluja! Duše sveti, dođi sa vatrom. Slavimo Gospodina! Duše sveti, dođi sa vatrom. Gospodine, mnogi od nas, većina zapravo, primili smo krštenje kao djeca. Naši roditelji su u vjeri došli u Tvoje svetohranište, Tvoje svetište, Tvoj hram i donijeli svoje dijete da ga Ti blagosloviš svojim blagoslovom, svojim krštenjem, da ga uzmeš za svoje dijete. Mnogi od nas, Gospodine, još nisu upoznali tu milost i svu njezinu ljepotu. Zato te molim, Gospodine, duše sveti, povedi nas sve zajedno i svakoga ponaosob ovdje u areni u taj trenutak kada je svako od nas kršten, da doživimo sada tu milost, da je raspakiramo, to bogatstvo, tu ljepotu, tu baštinu milosti, da provre to živo vrelo u nama. Gospodine, duše sveti, Ti jedva čekaš da to vrelo provre. Zato Te pozivam, draga sestro i brate, ako Ti pomaže, možeš zatvoriti oči. Bog nam je dao tri moći duše. Jedna od njih je mašta. Gospodin koristi maštu da bi nam govorio, da bi oživljavao svoju prisutnost. Dopusti da te Gospodin povede u crkvu tvoga krštenja. Dopusti mu da ti otvori sliku kako je to izgledalo. Tada je svećenik Krist izgovorio Božje riječi za tvoj život. Sažetak svih tih riječi koje su izrečene za tebe je vrlo jednostavna. Ti si sin moj, ti si kćer moja, ljubljena, u tebi mi sva milina. I cijeli život ti je sadržan tu da ga s Duhom Svetim otkrivaš. Neka ta riječ sada u tvome srcu po Duhu Svetome razotkrije tu ljepotu. Neka se prelije milina očeva koju ima za tebe. Neka se prelije na čitavo tvoje srce, čitav tvoj život
ljepota Božje ljubavi, da je osjetiš u svakom kutku svoga tijela, svakom kutku svoje duše. Izlio je Gospodin silu vode, voda koja liječi, voda koja pere, voda koja ozdravlja, voda koja razbija utvrde grijeha i prepreka, rijeke žive vode. Neka te sada natope, Duše Sveti, prelijevaj se po živim vodama na svako tvoje dijete ovdje. I još, Gospodine Duše Sveti, oživi pomazanje kojim si svetim uljem pomazao svako svoje dijete. Pomazuju se kraljevi, svećenici i proroci. Najljepše, Gospodine, si sačuvao za svoju djecu i dao u baštinu. Oživi taj trenutak, Gospodine, da se svaki tvoj sin i svaka tvoja kćer ovdje sada osjeti voljenom, prihvaćenom, punom radosti koju imaš za njih. Dođi, Duše Sveti, sada. Duše Sveti, dođi sa vatrom. Duše Sveti, dođi sa dana dok sam bio u molitvi za ovaj susret, došla mi je jedna rečenica. Za tvoje srce, za moje srce. Neka sada progleda. I sad ćemo prvi puta, to jest drugi puta, jučer je bilo prvi puta, a danas drugi puta, na ovako velikom mjestu otpjevati zajedno našim srcima, jer mi smo na večeri slavljenja progledaj srcem, pa u tom duhu pjevamo. Neka sada progleda, neka sada progleda, neka sada progleda, neka sada progleda, neka sada progleda. Idemo svi zajedno. Neka sada progleda, neka sada progleda, neka sada progleda, neka sada progleda. Idemo svi zajedno. Neka sada progleda, neka sada progleda, neka sada progleda. Neka sada tvoje srce, neka sada progle moje srce, neka sada progle naša srca, neka sada pro. I svi zajedno kaže: evo srca moj, ja dajem ga tebi, dajem ga tebi.
ja dajem ga tebi, dajem ga tebi. Evo srca moj, ja dajem ga tebi, dajem ga tebi. Neka sada progleda, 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 neka sada progleda. Evo sam samo, evo srca moj, ja dajem ga tebi. Evo srca moj, ja dajem ga tebi. Dajem ga tebi, Isuse. Dajem ga tebi. Samo vi. Evo srca moj, evo srca Evo sada ću vas podsjetiti na jedan dio iz Svetog pisma. Kada su apostoli, učenici Isusovi, se razbježali u Getsemanijskom vrtu i ostavili Isusa. Izdali su ga, zatajili su ga, pobjegli su od straha. I par dana kasnije događa se ono što je Isus navijestio, događa se uskrsnuće. Zatim ga učenici doživljavaju ukazanja, vide ga, ali ne svi. Jednu večer zatvoreni, zaključani u prostoriji od straha, od Židova, dijele, pričaju sve što su prolazili s Isusom, dijele svoj strah, jer još nije došao Duh Sveti na njih, još se nije spustio. I tada, baš kao i danas, brate i sestro, postoji onaj strah tada u učenicima i ona bojazan, a što će biti kad se ja sretnem s Isusom? Ja sam pobjegao, ja sam ga izdao, ja sam ga ostavio. Što će biti kad se sretnem s njim? Tako i mi, braćo i sestre, također ima jedan dio nas koji se boji. Što će biti kad se sretnemo s Isusom, kad se vidimo s njim oči u oči? Kakav će to biti susret? Nisam dostojan, nisam zaslužio. Što će mi Isus reći? A tada Isus dolazi i večeras dolazi. Rekao je, gdje su dvoje, troje sabrani u njegovo ime, on je s nama ovdje. Isus je danas s nama, Isus je živ. Aleluja, aleluja. Što Isus čini, da vas podsjećam? Isus dolazi u tu prostoriju kroz zaključana vrata, kroz zaključana vrata tvoga srca, kroz svoje strahove. Dolazi, govori, šalom, mir s tobom, šalom, mir vama. Ne dolazi kao svetoljubiv, ne dolazi kao onaj koji kažnjava, dolazi onaj koji ljubi. I kaže, došao sam jer te ljubim, zapovjedam mir svim tvojim mukama, svim tvojim strahovima, bolima, bolestima. Ja te ljubim, Ivane, ja te ljubim, Marko, ja te ljubim, Kristina, ja te ljubim. Ja te ljubim, Lucija, ja te ljubim, Marta, ja te ljubim, došao sam zbog tebe, večera sam došao tu zbog tebe, sva ova slava, svo ovo slavljenje, sve je samo radi tebe, šalom, šalom, aleluja! Ti predaješ svoje srce, a Otac nebeski ga prima.
Nema više nikog jačeg da te više ljubi od Oca nebeskoga. I sada gledaj kako On nježnim svojim rukama uzima tvoje srce. A tvoje srce je tijeli tvoj život, cijelo tvoje biće, sve ono što imaš i jesi, sve ono što voliš i sve ono što ne bi htio da bude dio tvoga života. Ali Otac gleda sa radošću tvoje srce, sa ljubavlju, ne osuđuje, nego grli i ljubi i one najzabačenije dijelove tvoga srca koje želiš zabaciti, zaboraviti kao da ih nikad nije bilo. Gospodin ih izvlači, oživljava i pokazuje: tvoje srce je prekrasno, kćeri moja, tvoje srce je prekrasno, sine moj, ljubljena moja djeco. Primi tu ljubav, primi te poljubce Duha Svetoga. Duh Sveti je poljubac Oca i Sina koji se slijeva sada u tvoje srce. Danijele, Damire, Irena, Iva, Sandra, Tomislave, Stipe, Ante, Marija, Ana Marija, svakog imenom ljubi, želite i prihvaćate i oslobađa svake predrasude, svake osude, svake krivnje, svake nesposobnosti koju misliš o sebi, svaki osjećaj nevoljenosti, neprihvaćenosti, neželjenosti. Jako je bilo, On je miče i usađuje ti istinu. Ti si voljeno, ljubljeno, željeno, grljeno, očevo dijete. Pusti mu sada da te grli. Ne opiri se više. Stavi ruku na srce i pokaži mu: Oče moj, ovo je tvoje srce. Dopuštam ti sada, možda prvi put u životu, da ga možeš potpuno uzeti, potpuno izljubiti, potpuno prožeti svojom ljubavlju koja sve čini novo. Evo srca moj, svi zajedno. Evo srca moj, ja dajem ga tebi, dajem ga tebi. Slavimo Gospodina. Sretan ti rođendan, brate i sestro, koji si večeras rođen za nebo. Sretan ti rođendan, aleluja! Da vas čujem, aleluja! Aleluja! A sada možemo upaliti svjetla vaših mobitela, a neka se ugase ova velika svjetla. Idemo u pjesak, idemo u Jeruzalem, idemo u evanđelje. Idemo gledati Isusa kako hoda, njegove oči koje privlače, njegove oči koje gledaju u sve tvoje dubine i koje te pozivaju na novi život, na život u radosti djeteta Božjega. I pijamo njegovo sveto ime, Ješua.
Yeshua, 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 evo ga, evo ga, prelijeće Jeruzalem. Poziva na ples vjernosti. Yeshua, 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 Yeshua. Gospodine, koliko si lijep. Gospodine, kako si divan. Gospodine, hvala ti na ovoj ljubavi večeras koju činiš u našim srcima. Zahvaljujem ti na ovoj milosti, na ovoj večeri. Zahvaljujem ti na tvom svetom pogledu koji je spušten na nas. Zahvaljujem ti na tvojoj nježnosti. Zahvaljujem ti na onome što činiš sada u našim srcima. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine. Gospodine, rekao si da će rijeke žive vode teći iz toga srca nepresušno vrelo, da neće stati nikada i da ćemo moći zagrabiti koliko god. Sve to pismo nam tvoje svjedoči riječi, što god dotakne ta voda, bilo što živo što se miče, sve oživi i ozdravi. Mi te molimo sada, Gospodine, da izliješ te žive vode koje ozdravljaju na svako svoje dijete ovdje, na svako dijete, neka se vode slijevaju i prelijevaju, duše sveti. A tri, dragi brate i draga sestro, zapitaj se, pitaj Duha Svetoga, duše sveti, podsjeti me, ima li možda netko u mome životu kome nisam oprostio? Objavi mi to, Gospodine, duše sveti. Neka se razriješi taj okov neoprosta. Neka situacija koja te povrijedila po nekim bliskim ljudima, možda roditelj, možda braća, sestre, možda supružnici, sada u ovom trenu od srca oprosti. Možeš potiho reći ili u sebi sa vjerom i ljubavlju: Gospodine Isuse, sve opraštam. Sve opraštam potpuno, Gospodine. Pomozi mi da ne ostane ništa nerazriješeno, ništa neodriješeno. I dođi sada, duše sveti, u srce svakog svog djeteta ovog. I sjeli svaku traumu rijekama žive vode. Neka svaka rana ozdravi. Neka srce i duše tvoje djece budu zdrava.
uđi u svaki kutak srca koji je povrijeđen, koji je neostvaren, koji još nije u slobodi, djece Božje, i ozdravi, iscijeli, Gospodine. Pogotovo dođi, Gospodine, dođi u srca supružnika, oni koji su sklopili sakramenat braka, i oživi to bračno srce njih dvoje koje su postali jedno tijelo. Zovite Duha Svetoga, supružnici, neka dođe i neka oživi snagu vaših privola, vaših riječi, ljubavi koje ste izrekli na dan vjenčanja. Neka pokaže svu svoju snagu, neka obnovi vaše brakove, vaše odnose, vaše obitelji, vaše odnose s djecom i odgoj i sa vašim roditeljima. Dođi, Duše Sveti, otvori sva vrata ljubavi, da bude sloboda. Posebno dođi u one bračne drugove koji teže za životom, za novim začećima, i čuj njihov vapaj. Neka bude novi život, Duše Sveti. Ti koji si stvoritelj, životvorac, smiluj se i neka budu novi životi. A mnoge pozivaš, Gospodine, na sakramenat braka. Oni čekaju i traže i srca su im žalosna, tužna. Dođi, Gospodine, u ta srca. Izli svoja pomazanja, otvori oči, uši i srca i pošalji jedno prema drugima, mladiće i djevojke, da se prepoznaju, da sve prepreke budu maknute, da se mogu združiti i posvetiti jedno drugo u sakramentu braka. Dođi, Gospodine, Duše Sveti. Ješua, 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 Ješua. Evo ga sad samo vi, evo ga prelječe brda srca mojega. Evo ga prelječe brda srca mojega, svoju zaručnicu traži, poziva na ples jednosti. Thank you.
čestitao rođendan onima koji su se danas rodili, rodili na novo rođeni. To je bit, obraćenje, metanoja, promjena srca, promjena života. Sada u sili i snazi Duha Svetoga pjevamo da smo nova stvorenja. Time svjedočimo, potvrđujemo ono što nam se događa, ono što nam se dogodilo, jer mi smo nova stvorenja. Aleluja! Veko pred tebe dolazi Izraelice, bludni okoli, leko pred tebe dolazi kukavice, ljeni zavidi, a kog ti vidiš, a kog ti vidiš. Pjevamo Gospodinu! Tebi pred očima krv je tog janjeta, srca otkupljen. Jer mi smo sestro, jedna stvar mi na srcu da vam kažem, da vam posvjedočim koliko sam bio ponosan na naš narod hrvatski, na naš narod u Bosni i Hercegovini, naš narod po cijelom svijetu, po Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj, Italiji, na naš narod koliko sam bio ponosan putujući k vama tamo, ulazeći u vaše crkve, gdje u Europi pustinja, pustoš, na nedjeljnim misama ima i po 15-20, ali hrvatski narod po 1000-1500 ljudi na nedjeljnim misama, sve puno, slavi Gospodina, mali narod europski, kao lav, snažan kao lav. Jedan njemački župnik u Freudenstadtu rekao, ja smijem nešto reći na mikrofon. Ja rekao, recite. Naravno, ja sam mu na engleski rekao, ne znam na njemački. U jezicima smo razgovarali. On je došao za mikrofon i rekao je, hvala vam, dragi moji, u 40 godina župe i biti župnik u Njemačkoj, nisam vidio toliko naroda, ma nisam ga vidio toliko ni za Božić. Hrvatski narode, budi ponosan i čuvaj Krista Gospodina u srcu i nosi ga dalje gdje god da jesi. Tebi pre krv je tvoj janje.
tobom. Slava Isusu, hvala. Ima također jedna pjesma koja mi je došla u molitvi. U par minuta slila se u moje srce. Adonai, Gospodine, Adonai. Gospodine, hvala ti što si večeras tolika srca dotakao, tolika zagrlio, tolika izljubio. Hvala ti, Gospodine, što si tako vjeran, brižan i nježan po svome duhu koji je kao lahor. Ni ne osjetiš ga, a on je tu i natapa i pratite i nosite i nadahnjujete. Hvala ti, Duše Sveti. Nemoj zaboraviti zahvaliti mu, jer zahvalnost samo umnaža plodove njegove prisutnosti. Zahvalan čovjek je čovjek u kojem teče radost, mir, ljubav, razumijevanje, velikodušnost, dobrota, dobronamjernost, vedrina i sila koja sve mijenja. Jednom u evanđelju Gospodin spominje, radost je sila Gospodnja. Te radosti ima u vama, jer je to Božja želja, da moja radost bude u vama i da vaša, da tvoja radost bude potpuna. To je radost Duha Svetoga, duboka, staložena, korijenita u tvome životu, koju ti niko ne može oduzeti. Može ti je samo sakriti, ali ti je ne može oduzeti. I to je tvoje srce pred Gospodinom. Zamolio bih vas da u toj zahvalnosti napravimo još zajedno jedan čin, a to je da mi zajedno donesemo pred Oca Nebeskoga srca svećenika, biskupa, redovnika i redovnica naših. Donesimo ih Ocu Nebeskome i zamolimo, Duše Sveti, spusti svoje pomazanje na ove svećenike, oživi trenutak njihova zaređenja, pomozi im u njihovim borbama i kušnjama, samoćama, nerazumijevanjima, marginalizacijama, optužbama, klevetama. Spusti se na srca naših biskupa, dragih, ohrabri ih, podrži ih, nosi ih, Gospodine, nadahnju ih, štiti ih, Duše Sveti. Neka identitet njihov bude ulje dragocjeno za narod tvoj, Duše Sveti. I molimo te iz redovnike i redovnice, oni su dali svoje zavjete, siromaštvo, poslušnost i čistoća. Duše Sveti, to nisu tereti, to su snage, alati, oružja redovničkoga života. Oživi svoju snagu u tim zavjetima, u životu svakog redovnika, svake redovnice, da bude plodno, plodonosno za narod kome si ih šalješ služiti. Mi ti zahvaljujemo i mi ti potvrđujemo. Mi ti potvrđujemo svaku stvar koju si učinio večeras. To je tvoja stvar, mi smo tvoja bića i mi ti vjerujemo, mi ti se klanjamo. Mi ti darujemo svoj život, Gospodine naš, Adonai. Možemo svi zajedno sa mnom zapijati ovu pjesmu predanja. Svoj tim
predajem. Čini sa mnom što volja te, samo nek ljubav tvoja vodi me, Gospodine. Adonaj, evo me, duh ja svoj ti predajem. Čini sa mnom što volja te, samo nek ljubav tvoja vodi me. Sve nebo, zemlju, pozemlje, od istoka do zapada, sva mora, zvijezde, svemirske, veliko je kraljevstvo tvoje. Sva slava, sva slava tebi, Gospode, što narodima javi se i s tvojim duhom presveti u vječne vijeke vjekova. Amen. Gospodine, narode, Bog vas blagoslovio, srca su otvorena i spremna za koncert, Bog vas blagoslovio.